Dobar dan, dragi školarci, četvrtaši. Počinje još jedan školski dan. Nadam se da ste se dobro odmorili, da ste fino ručali, popili čašu vode i pripremili sav potreban školski pribor. E da, pozdravljam i vaše roditelje koji sigurna sam uče zajedno s vama, odnosno ponavljaju gradivo baš poput mene. S nama je i danas učiteljica Gordana. Dobar dan. Dobar dan, Martina. Kako ste? Dobro. Jeste se vi odmorili? Pa jesam. <laughs> Jeste li fino ručali? <laughs> Jesam. Popili jesam. čašu vode. Naravno, bez vode nikako. Dobro, kad smo to sve riješili, možemo odmah reći naše djeci, a i roditeljima, što ćemo danas učiti. Pa ti si u stvari na jedan način i otkrila što ćemo mi danas učiti. Kad si spomenula vodu, cijeli dan ćemo posvetiti vodi i na satu Hrvatskog matematike i prirode i društva pričat ćemo o vodi, a naravno u sat tjelesne i zdravstvene kulture popit ćemo čašu vode. Hvala vam lijepo i krenite. Izvolite. Hvala vam lijepo. Draga djeco, nadam se da ste spremni za današnje učenje, da ste izoštrali sa svoja osjetila i da možemo krenuti sa novim izazovima. Zato vas molim da duboko udahnete, sjednete i poslušate priču koju ćemo danas čitati. Priča se zove Kako se igra voda, a napisala je književnica Nada Ivelić. Pozorno slušajte jer nakon toga imat ćemo mali kviz znanja. Kako se igra voda? Vidjeti vrh planine u rano proljeće dok sunce snjega otapa snijeg neusporediv je užitak. Kako onamo ne možete prispjeti bez letjalice ili krila, pokušajte zamisliti što se zbiva. Kapi klize za strminu, traže prolaz u dolinu, putem se zbliže i zagrljene se spuštaju sve niže. Sa stijena voda kapa, umlazit će se stapa poneka izviri iz izvora, pa dozivajući druge da priteknu, više mlazova spaja u potočiće. Ujedinjeni u pravi potok, ti se potočići pršteći obrušavaju ni za slab. Svaki je potok novom potoku pritok, te zajedno oblikuju riječicu. Voda se i dalje slijeva s visine, a kad prispije do nizine, kao rijeka smireno poteče svojim koritom, smireno poteći svojim koritom. U njoj se sve vesele gorske kapi, svi bistri pritoci i brzi potoci koji su se padajući preko proplanaka igrali da bi je na kraju stvorili velikom i moćnom. Ali vi ste učili kako se to odvija. Od protoka do isparavanja, od putovanja oblakom do povratka na zemlju u obliku padalina. Igra dragocjene vode traje bez prestanka. Stoga znate da za sve živo nije samo igra, nego uvjet opstanka. Nadam se da vam se priča svidjela, a sada ćemo imati mali kviz znanja o tome što ste čuli u priči. Imaćemo samo nekoliko pitanja. Krenut ćemo sa prvim pitanjem. U kojoj se godišnje doba voda igra u ovoj priči? Ako ste pažljivo poslušali, a vjerujem da jeste, lako ćete pronaći odgovor u proljeće, zimi ili ljeti. Naravno, točan odgovor je u proljeće. Možemo sa sljedećim pitanjem dalje. Odakle kreću kapi? Iz doline, svrha planine, iz oblaka. Točan odgovor je B. Tako je. Već smo na trećem pitanju. U što se spajaju potočići? U rijeke, u potoke ili u jezera. Spajaju se u potoke. I posljednje pitanje koje je također jednostavno i lagano. Što postane riječica kada prispije u dolinu? Postane potok, jezero ili rijeka? Točan odgovor je rijeka. Odlično. Sada, nakon odigranog kviza, predlažem da se malo razgibamo. Razgibat ćemo se na satu tjelesne i zdravstvene kulture, ali vas molim da pripremite čašu vode. Uživajte! Bog djeco, ja sam Dario i danas ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture. Imam neopisivu čast što mogu sjediti u jednom improviziranom čamcu sa zlatnim olimpijcem Valentom Sinkovićem, dakle osvajačem zlatne medalje u, na olimpijskim igrama u Riju 2016. godine. Yeah. Bog svima s obzirom da je riječ naravno o veslanju, mi ćemo pokazati jedan set vježbanja na način da sjedimo u stolici u jednom improviziranom čamcu i naš prvi zadatak će biti takav da s rukama opruženim ispred tijela se deset puta podignemo gore i ponovno se vratimo u naš improvizirani čamac. Podižemo se, spuštamo se prema dolje. Podizanje i spuštanje. Pa idemo to napraviti nekoliko puta molim vas, vodite brigu o vašim leđima. Leđa moraju biti ravno. Punim stopalima se podižemo prema gore i spuštamo dolje. Idemo napraviti još nekoliko ponavljanja. Leđa su uvijek ravno. Spustimo se još jedno ponavljanje i vraćamo se ponovno u sljedeći položaj u naš improvizirani čamac. Idemo otežati ovaj zadatak. Ajmo pokušati se usta. svega nekoliko puta na način da će jedna noga biti opružena ili blago pogrčena i podižemo se sa osloncem samo o jednu nogu. Pa ajmo pokušati. Gore i spustimo se ponovno na stolicu. Još jednom, ponovno leđa su uvijek ravna, podižemo se gore, zadržimo balans i spustimo se ponovno u stolicu. Idemo pokušati na suprotnoj nozi. Ista je stvar. Jedna noga pogrčena, druga noga je oslonačna i tri puta podizanje prema gore. Ukoliko osjećate da vam je zadatak pretežak, slobodno ovom pogrčenom nogom se malo pomozite i potisnute prema gore. Još jednom, na taj isti način, sa laganim pomaganjem i spuštanje prema dolje. Vratimo se mi u naš čamac. Sljedeći zadatak. Jedna noga opružena prema naprijed. Zategnuto stopalo. Zadržimo poziciju. Dakle, noga je potpuno opružena. Ruke mogu biti pored tijela. Ili se držimo za stolicu. Ili nekakav kauč. Koji što već to ne imamo na raspolaganju u našim dnevnim boravcima. Spustimo i opružimo ponovno suprotnu nogu. Zadržimo nogu opruženu. Stopalo je fiksirano. Ponovno držimo se u stolicu. I vratimo natrag. Pa idemo povezati nekoliko puta opružanja na izmjeničnih desnom pa lijevom nogom. Opružanja desnom, opružanja lijevom. Opružanja desnom i još po jednom svaka noga. Opruži desnom, i još jednom vrati natrag. Pokušat ćemo zadržati opružene noge, ali sad ipak uz oslonac o klupicu ili o stolicu na kojoj se nalazimo. Opružimo obje noge ispred tijela. Kao što vidite, stopala su čvrsto zategnuta, noge su potpuno opružene. Ukoliko, ukoliko osjećate da imate kontrolu nad vlastitim tijelom, slobodno ruke opustite, opružite ih u stranu ili slobodno olabavite pored tijela. Spustimo i još jedanput 5 sekundi opruženim nogama sa zategnutim stopalima, sa osloncem, rukama ili bez, ovisno koliko ravnoteže u tom trenutku možete održati. Super! Prebacimo se na gornji dio trupa, s obzirom da je gornji dio trupa, prije svega ruke, rameni obruč, a, srednji dio trupa, jako bitan i jako angažiran u veslanju. Napravit ćemo simulaciju veslanja na način da ćemo se osloniti o naša stopala, ruke ćemo opružiti ispred tijela i privlačiti laktove prema natrag. Opružiti ponovno naprijed i vratiti natrag. Naprijed, natrag. Zamislite da se nalazite u čamcu sa našim vrhunskim veslačem i vježbajmo s njim njegov sport, a to je veslanje. Privlačenje, još dva puta, još jednom privuci laktove od traga, opruži ruku, još jednom i spoj. jako dobro. Pa idemo pokušati sad opružati ruke u stranu na način da su ruke spojene ispred tijela, oslonac ponovno ostopala, leđa su ravno, Otvaramo ruke u stranu, vraćamo ih natrag. Otvaramo u stranu, vraćamo ih natrag. Udah prilikom otvaranja, izdah prilikom spajanja. Pa idemo to ponoviti nekoliko puta. Spoji, udahni, spoji i završno ponavljanje izdahni, spoj. S obzirom da u veslanju, ako se ne varam, istovremeno rade i ruke i noge, pokušat ćemo cijelo tijelo, tijelo, ćemo napraviti zadatak na način da ćemo kombinirati istovremeni rad nogu i ruku. Na način kada napravim privlačenje rukama natrag, da istovremeno opružim noge naprijed. Pogrčim noge, opružim ruke. Ajmo pokušati napraviti nekoliko ponavljanja. Opružanje, privlačenje, privlačenje rukama, opružanje rukama. I nekoliko puta ćemo ponoviti taj isti zadatak. Ponovno, leđa su ravna, dišemo normalno, laktovi su široko, noge su opružene. Napravit ćemo još dva ponavljanja privuci. Još jednom. Jako dobro. Iz ponovno pozicije gdje se nalazimo u sljedećoj poziciji, dakle u našem improviziranom čamcu sa leđima uspravnim, ruke pored tijela. Radit ćemo neizmjenična podizanja ruku gore, spuštanje, suprotna ruka gore. Pokušat ćemo palcem uvijek voditi pokret prema gore, Istim putem vratit ruku natrag i ponovit to suprotnom rukom. Pajmo to pokušat ponoviti nekoliko puta. Vrati, podigni suprotno. Spusti, ponovno palac, vodi pokret, vratimo se natrag. Završi sa suprotnom rukom, spusti, ruke su i dalje pored tijela. Ponovimo ta isti zadatak, ponovno vodimo računa o našim leđima na izmjenično podizanje ruku na isti način uz malo brži pokret. To bi izgledalo ovako. Jedna ruka, druga ruka. Jedna ruka, druga ruka. Ajmo napraviti nekoliko ponavljanja u ovoj sljedećoj poziciji. Osjetite rad ruku, ramenog pojasa, kompletnog tijela, odnosno najviše trbušne regije i donjeg dijela leđa. Ponovimo to još nekoliko puta. Još dva put. I polako završimo sa završnim ponavljanjem. Ponovit ćemo ovaj isti zadatak na način da će noge sad biti opružene ispred tijela. To će biti ujedno i naš posljednji zadatak. Biće dosta zahtjevan. Hajdemo pokušati ponovno opružiti noge, zadržati onaj položaj koji smo imali malo čas. Iz te pozicije odručujemo rukama u stranu i vraćamo ih natrag. Podižemo ruke gore, vraćamo ih u stranu. Podižemo gore i vraćamo. Noge su opružene, stopala su zategnuta i kao što vidite ruke su potpuno opružene sa dlanovima koji pokazuju prema dolje. Napravimo posljednja, dva ponavljanja, još jedan, spustimo ruke, spustimo noge i ja mislim da ovime završavamo s ovim blokom vježbanja koji je bio vezan uz veslanje. Imali smo čast da je s nama bio Valen Sinković, naš vrhunski veslač i pokazali smo vježbe koje možemo izvoditi u simuliranom čancu, odnosno ovdje u ovim uvjetima na samoj stolici. Hvala vam lijepo, hvala Valente. Nema na čemu, uživajte. I mi se vidimo uskoro. Bog. Bog! S obzirom da ste učenici četvrtog razreda, pretpostavljam da znate da 22. ožujka obilježavamo svjetski dan voda. A znate li razlog zašto obilježavamo svjetski dan voda, 22. ožujka. Razlog je taj što se željelo ukazati na važnost pitke vode. Stoga se na konferenciji koja je o, o, o okolišu i razvoju Ujedinjenih naroda u Brazilu 1992. godine predloženo da se 22. kožujka obilježava svjetski dan vode. Osim važnosti vode, važno je i istražiti njezine oblike u kojima se pojavljuju u prirodi i koja svojstva voda ima. Vi ste o tome već učili u trećem razredu, ali mi ćemo se sada podsjetiti. Pa ćemo e, pomoću podsjetnika koje sam vam napravila ponoviti koja su to svojstva vode. Ja sam sigurna da vi to dobro znate a to su da je voda tekućina bez boje, okusa i mirisa. Voda nema stalan oblik. Znači, poprimit će oblik posude u koju ćete ju staviti. Evo, ja ću sada pokazati različite posude i vidjet ćete da voda poprima oblik te posude u kojoj se ona nalazi. Zato jer je voda ovdje u obliku tekućine. Voda u prirodi ne mora uvijek biti u tekućem stanju. I to ste sigurno već uočili u prirodi, naročito zimi kada ste promatrali površinu neke rijeke ili jezera, a i ako ste samo tlo pogledali, mogli ste vidjeti da se voda pretvorila u led. Tada kažemo da je voda u krutom stanju. Evo, i u kućama svojima možete isto vidjeti primjer kada je voda pretvorena u led obično kada želite se razhladiti, onda u vašim zamrzivačima vodu stavljate koja se hladi i onda se pretvara u led a u prirodi se to dešava kada se temperatura spusti niže od 0 stupnjeva isto tako voda može biti i u trećem obliku a to je kada se pretvara u vodenu paru voda u vodenoj pari izgleda u obliku nakupine oblaka u obliku oblaka. Znači, kupi se vodena para, a mi to vidimo kao oblake. Isto tako, vodenu paru možete vidjeti kada e, kod kuće mama nešto kuha, pak ili tata, bilo e, djed, baka, bilo tko od ukućana koji je stariji od vas. E, I e, kada se voda zagrije, vidite da izlazi u obliku vodene pare. Pa znači svojstva vode su da ona može biti u tekućem stanju, može biti u krutom stanju i može biti u plinovitom stanju. Nakon što smo se prisjetili svojstva vode, prisjetit ćemo se i još nekih stvari koje ste naučili u trećem razredu, a to je da voda može biti slatka ili slana. Slane vode su mora i oceani, a slatke vode su potoci, rijeke i jezera. Isto tako, voda nam služi u različite svrhe. Služi nam za piće, služi nam za pranje, za kuhanje, za održavanje higijene, ali služi i kao otapalo tvari. Što to znači da je voda otapalo? Vidjet ćemo sada kada ćemo izvoditi i pokus koji se zove upravo tako kako tvari otapa voda. Zato će nam biti potreban i pribor. Potrebno nam je pet čaša, voda i žličica. Isto tako potrebni su nam sol, šećer, jestiva boja za kolače, ulje i čačkalice. Izvešćemo mali pokus. Za naš pokus potrebne su nam čaše koje smo označili brojevima od 1 do 5, kako biste znali gdje ćemo stavljati šećer, sol, boju, ulje, čačkalicu. E, osim namirnica koja sam nabrojila, potrebna nam je i žličica kojom kojim ćemo e, unositi sve ovo navedeno. E, prvo ćemo krenuti tako da ćemo u čašu staviti sol. Znači, uzet ćemo žličicu soli, staviti u čašu i pustiti da vidimo što će se dogoditi. Nakon toga u sljedeću čašu stavljamo šećer. U treću čašu ćemo staviti jestivu boju za kolače pretpostavljam da ste već vidjeli ovakvu boju da je vaša mama vjerojatno koristila kad je radila rođendansku tortu vidjet ćemo što će se dogoditi kad stavimo boju u vodu sljedeće što ćemo u vodu staviti je ulje ulje je također tekućina i posljednje što ću šta, što ću staviti u petu čašu a to je čačkalica vjerujem da ju svi imate kod kuće i sada ćemo promatrati što se događa u našim čašama s vodom znači pet čaša unijeli smo u paru čašu šećer sol jestiva boja ulje i čačkalica ako malo bolje promotrimo prvu čašu, možemo li ju razlikovati od druge čaše? Možemo li znati u kojoj je šećer, a u kojoj je sol? Kada bi gledali samo po izgledu, ne bismo to mogli procijeniti. Kako bismo mogli procijeniti? Da, tako da otpijemo gutlje vode i onda bismo otkrili koja je slatka, a koja je slana. Što se dogodilo sa šećerom u prvoj čaši. Šećer se otopio. A u drugoj čaši sol. Sol se isto otopila. Zašto nam ova čaša ima crvenu boju? Voda više nije prozirna. Tako je, zato što smo u tu čašu stavili jestivu boju. I boja se otopila i ispunila je čašu, odnosno obojala je vodu. Zatim smo stavili jestivo ulje i vidimo da nam je ulje na površini vode. Hoćemo li onda reći da se ulje rastopilo? Ne. Ulje se nije otopilo. Ulje je ostalo na površini vode pa onda možemo zaključiti da voda ne otapa ulje i posljednja čaša nam je ča, čaša sa čačkalicom i što se dogodilo sa, ča, sa čačkalicom ona nam je isto na površini vode isplivala je gore i nije se otopila pa onda možemo i donijeti zaključak. A zaključak je da se da je voda otapalo za šećer, sol, jestivu boju, ali za ulje i za čačkalicu nije. Voda znači otapa neke tvari, neke sadržaje, ali ne može otapati sve. A, vi isto kod kuće možete uzeti i različite predmete, e, možete uzeti e, so, ne, nekakav prašak, e, možete uzeti e, igračku neku. E, što god vam padne na pamet, e, možete staviti u vodu i provjeriti otapa li voda to što ste stavili u nju. Ono što je još važno znati o vodi, a to je da je voda jedan od zemljenih najvažnijih prirodnih izvora, a također važna je za opstanak svih živih bića. Znamo da osim čovjeka voda treba i biljkama i životinjama. A zanimljivost koja će vam biti e, možda nova je ta da e, svaka kap kruži okolišem milijardama godina. Znači, voda u prirodi neprestano kruži i to može trajati, jedna kaplica može kružiti milijardu godina. A to je jako, jako puno, s obzirom da ste vi već iz matematike učili brojeve do milijun, pa milijarda godina je tisuću milijuna. Jako, jako puno. Došlo je vrijeme za matematiku. Vjerujem da se veselite s novim zadacima i novim izazovima. Danas bismo mogli reći da imamo vodenu matematiku. Zato što iza riječi voda kriju se matematički zadaci. Pa ćemo krenuti redom, ali nećemo odmah krenuti sa rješavanjem. Prvo ćemo malo ponoviti znanje što znamo o tim vodama prva voda nam je rijeka. Možda vi u svom mjestu stanovanja imate neku rijeku. Sigurno volite provoditi vrijeme u šetnji pored rijeke. Ali vjerojatno i znate neka obilježja rijeke. Mhm, tako je. Rijeka je voda tekućica. Teče od izvora do ušća i ima ljevu i desnu obalu. Ona je također i slatka voda. Sada ćemo riješiti zadatak koji se krije iza riječi voda, a današnji zadaci će se odnositi na dijeljenje. Pa prvi zadatak kaže da trebamo podijeliti 3750 da trebamo 3750 umanjiti 5 puta. Ako u zadatku kaže da umanjimo pet puta, znači da moramo dijeliti. Znači da nam je broj 3750 dijeljenik, a broj kojim dijelimo je broj 5. I trebamo izračunati količnik. Molim vas da zajedno sa mnom i vi rješavate zadatke. Pa ajmo krenuti. 37 podijeljeno sa 5 je 7. 7 puta 5 je 35. 37 minus 35 je 2. Dopisujem 5. 25 podijeljeno sa 5 je 5. 5 puta 5 je 25. 25 minus 25 je 0. Dopisujemo 0. 0 podijeljeno sa 5 je 5. 5 puta 0 Nula sa 5 je nula. Eto, i učiteljica se zabunila. Vjerujem da se i vama to dogodi. Pa zato možemo i popraviti e, ko radi taj i griješi i svatko od nas ima pravo griješiti, pa evo, tako i učiteljica. Nula podijeljeno sa pet je nula i nula puta pet je nula. Točnost možemo provjeriti množenjem, ali sada nećemo množiti. Ali vi, nakon što završi emisija, možete to provjeriti i pomnožiti. Sljedeći zadatak krije nam se iza riječi more. Blago onima koji su sada na moru, koji žive na moru i udišu svježi morski zrak. E, osim što je vo, more slana voda, znate još nešto o moru? Znate li da mora, boja mora ovisi o boji neba i o binom i životinskom svijetu koje živi u moru Sigurno ste kad ste plivali u moru osjetili na svojoj koži kad ste izašli van da nije više onako glatka kakva je bila kad ste ušli u more. A znamo razlog zašto nam se to dogodilo. Zato što je slana a e, jeste li kada možda kad ste ronili osjetili okus kakvog okusa je more? A malo je gorko tako je pa evo sad kad smo ponovili nešto o moru idemo i riješiti zadatak koji se krije iza riječi more ja vas molim da mi pomognete u rješavanju i da zajedno sa mnom računate 517470 znači 476 i dijelimo sa 4

34 podijeljeno sa 4 je koliko? 8, tako je. 8 puta 4 je 32. 34 minus 32 je 2. Dopisujemo 7. 27 podijeljeno sa 4 je... Može neko šapnut? 6, tako je.

Zada nam je ostala riječ bara. Što znamo, što znamo o bari? Prije nego krenemo rješavati zadatak. E, što znamo o bari? Kakva nam je to voda? tekućica ili stajačica? Bara nam je voda stajačica. Što još znate o bari? Veća je od lokve. Ima biljni i životinski Svijet, ali ona može i presušiti. Pa ćemo sada i riješiti zadatak koji se krije iza riječi bara. A krije se malo teži i složeniji zadatak. Dijelimo 46.040 brojem 2. 4 podijeljeno sa 2 je 2, 2 puta 2 je 4 i 4 minus 4 je 0. Dopisujemo 6, naravno da pazimo na potpisivanje brojeva. 6 podijeljeno sa 2 je 3, 3 puta 2 je 6, 6 minus 6 je 0. Dopisujemo 0, 0 podijeljeno sa 2 je 0, 0 puta 2 je 0 oduzimamo 0 minus 0, dopisujemo 4, 4 podijeljeno sa 2 je 2, 2 puta 2 je 4, 4 minus 4 je 0 i još na kraju dopisujemo 0, 0 podijeljeno sa 2 je 0 i 0 puta 2 je 0. Rezultat nam je 23 tisuće 20. Ako želimo biti sigurni jesmo li točno izračunali, onda ćemo to i pomnožiti. Sljedeći pojam kojem nam se krije u vodenoj matematici je močvara. Močvara je voda koja je stajačica koja je površinom veća od bare. I ne može prisušiti, za razliku od bare koje može prisušiti. Močvara ima bogat biljni i životinski svijet. Kako uz samu močvaru, tako i u močvari žive različite životinje i biljke. Vjerojatno ste vidjeli, ako ste imali priliku šetati pored močvare, da po površini put, plutaju lijepi bijeli ili žuti cvjetovi pretpostavljam da znate njihova imena. To su lopoč i Lokvanj. A iako nama izgleda da oni plutaju sami od sebe po površi, površini vode, oni su u stvari za dno površine, za dno močvare. Pričvršćeni su na dnu dolje u mulju. Riješit ćemo naravno i zadatak koji se odnosi na pojam močvara, a zadatak nam kaže da izračunamo 26.345 i podijelimo sa 5. Zadatak je lagan, ali ja sada moram obrisati ploču jer nemam gdje pisati. Vi samo nastavite u svojim bilježnicama. Možete početi rješavati dok učiteljica briše ploču. Zadatak nije težak, brojem 5 znamo Dijeliti bez problema. A ako stignete, možete čak i osmisliti zadatak riječima koji bi bio vodeni zadatak i koji bi se odnosio baš na močvaru. Pa evo, idemo zajedno riješiti. Znači, izračunat ćemo 26.345 i podijelit ćemo sa pet. Da, ne možemo podijeliti sa 5, pa dijelimo 26. 26 podijeljeno sa 5 je 5. 5 puta 5 je 25. Oduzimamo i rezultat nam je 1. Dopisujemo 13. 13 podijeljeno sa 5 je 2. 2 puta 5 je 10. 13 minus 10 je 3. Dopisujemo 4, 34 podijeljeno sa 5 je 6, 6 puta 5 je 30. 34 minus 30 je 4, dopisujemo 5. 45 podijeljeno sa 5 je 9 i 9 puta 5 je 45. Rješili smo i ovaj močvarni zadatak a ukoliko ste u prilici jednom posjetiti e, ili ste već možda bili u našim poznatim močvarnim područjima zasigurno ćete uživati ili ste uživali e, u crn, crna mlaka lonjsko polje i kopački rit su naša poznata močvarna područja e, sada idemo na zadatak koji se odnosi na tekućicu a to je potok koja je razlika između potoka i rijeke? I jedno i drugo teče, da, slažem se, ali razlika postoji. Potok je manji, rijeka je veća. Sva ostala obilježja e, su iste, znači teče od izvora prema ušću, ima ljevu i desnu obalu i teče kroz korito. Pa ćemo sada riješiti i matematički zadatak koji se krije iza riječi potok, a to je da trebamo podijeliti 15.804 na šest jednakih dijelova. Pa ako trebamo podijeliti na šest jednakih dijelova, znači da ćemo dijeliti brojem 6. 15.804. 804 podijeljeno sa 6. 15 podijeljeno sa 6 je 2. 2 puta 6 je 12 15 minus 12 je 3 i dopisujemo 8 38 podijeljeno sa 6 je 6 6 puta 6 je 36 38 minus 36 je 2 dopisujemo 0 20 podijeljeno sa 6 je 3 3 puta 6 je 18. 20 minus 18 je 2. I dopisujemo 4. 24 podijeljeno sa 6 je 4. 4 puta 6 je 24. I kada oduzmimo 24 i 24, ostatak nam je 0 ostao nam je posljednji matematički zadatak koji se odnosi na pojam ocean možda o oceanu znate manje nego o ostalim e, rije, e, ostalim vodama zato što oceana nema u našoj domovini ali sigurna sam da nešto znate o oceanima tako je oceani su slane vode koje su veće od mora pa ćemo sada i pogledati zadatak koji nam se krije iza riječi ocean. Trebamo podijeliti 36.552 sa 8. Dijelimo 36. 36 podijeljeno sa 8 je 4. 4 puta 8 je 32, 36 minus 32 je 4. Dopisujemo 5. 45 podijeljeno sa 8 je 5. 5 puta 8 je 40. 45 minus 40 je 5. Dopisujemo 5. 55 podijeljeno sa 8 je 6. 6 puta 8 je 48. 55 minus 48 je 7. Dopisujemo 2. 72 podijeljeno sa 8 je 9 i 9 puta 8 je 72. Rezultat je 0. Draga djeco, nadam se da se niste umorili od rješavanja matematičkih zadataka, zato što sada slijedi još i zadatak koji biste trebali napraviti kod kuće, a to je da istražite i promislite i da ovaj zadatak u stvari rješite uz pomoć vaših ukućana. Zadatak se odnosi na vaše mjesečne račune za vodu znači koristeći obiteljski mjesečni račun za vodu koje mama i tata dobivaju svaki mjesec izračunajte koliko košta pola litre vode iz slavine te usporedite s cijenom iste količine vode u dućanu znači obratite pozornost da u dućanu promatrate bocu koja ima istu količinu vode znači pola litre e, zaključite je li više košta voda koju, koja teče iz slavine ili više košta ova voda koju možete kupiti u trgovini također razgovarate s roditeljima o vodi kao ljudskom pravu znači svi ljudi imaju pravo na vodu zajedno promislite na koja dva načina možete uštedjeti vodu u kući i smanjiti mjesečni račun za vodu. Sigurna sam da su sad neki od vas predložili da se više neće prati, pa će tako uštedjeti vodu, ali ste se samo šalili, naravno. E, ali ćete, u stvari, vodu možete uštedjeti tako da kada perete zube, nećete pustiti da teče na slavini, nego ćete zatvoriti dok četkate. A isto tako, kad se tuširate, nećete pustiti da voda teče, nego kad sapunate tijelom gelom, zatvorit ćete tuš, a nakon toga ćete opet otvoriti i na taj način, na jednostavan način doprinosite štednji vode, a ako ćemo svi tako raditi, onda ćemo i sačuvati velike količine pitke vode koja nam je i tekako potrebna. Draga djeco, evo nas ponovno smo zajedno. Valen Cinković je s nama, naš zlatni olimpijac vježbi stezanja u veslanju. Ajde, najbolje krenemo od glave, jel da? Može. Znači, prvo glavu sa so strane, malo si pomoć rukama, povuć, mora se osjetiti tu vrada, da se lagano isteže. Prvo ćemo naravno na jednu stranu. Sve negdje po desetak sekundi da osjetimo lijepo ugodna bol, bol mora biti. Idemo druga strana. Ista stvar, malo si pomoć rukom, možemo malo gurati rame dole da bolje osjetimo, ali glavno da bude ugodno, ugodno da, da se osjećamo. Dobar, idemo sagunut malo glavu iza. Isto lijepo da nam bude ugodno. Desetak sekundi, sad ćemo glavu naprijed. Osjetiti za stražnji dio vrata. Dobar. Malo ćemo preći na ramena. Znači svaku ruku. Moramo osjetiti ovak vanjski dio ramena. Da se lijepo isteže. Inače, vrlo je važno nakon nekoj aktivnosti da se lijepo istegnemo, da nam se mišići vrate u opušteno stanje, manje mogućnost ozljede. Dobar, idemo u drugu ruku. Isto lijepo ugodna bol. Osjeti to ovaj dio ramena. Dobar, sad ćemo stegnuti gornji dio leđa. Uzeti ruku i vuć. Morate osjetiti tu ispod lopatice da se lijepo isteže. Desetak sekundi. Dobar. Idemo druga ruka. Sve isto samo u drugu stranu. Eto, baš ćemo se dobro istegnuti. I meni dobro dođe. Dobar. Super. Idemo malo podlakticu istegnuti. Znači, uzme se prste i vuče se prema sebi. Mora se lagano osjetiti da se podlaktica isteže. Sve ovo kad se radi mora biti lijepo ugodno. Ugodno da se sjećaš, ugodno da se isteže, da sjetiš slaganu bol, ali ugodno. Dobar, ide drugu ruku. Eto, sad smo prošli s rukama. Idemo sad malo prešli na noge, sad ćemo kladice si mi ćemo sad napraviti bez da se zaista držimo, ali ako vam bude nestabilno, to slobodno se primite za bilo šta šta imate doma. Lijepo primiti nogu i stezati. Znači, ovo je malo teže bez da se drži, ali vi probajte primiti nešto, stolicu ili nešto ovaj, da vam bude lakše. Desetak sekundi svaku nogu. Dobar, idemo drugu. Lijepo tu da osjetite u nogama i stezanje. Eto ga, sad ćemo malo iza stražnju ložu. Ja ću se krenut da vidite. Znači, lijepo ravno leđa i rukama do dole. Koliko vam bude ugodno da osjećate lijepo istezanje. Desetak sekundi. Nek malo kolega još doda možemo, koju pa možda. Evo, možemo dodati još jedan zadatak na način da iskoračimo prema naprijed i pogurujemo kukove prema naprijed. Zadržimo uspravnu poziciju. Osjetimo ugodno istezanje. Vratimo se natrag. Ponovimo to suprotnom nogom. Stabilna pozicija. Pogurivanje prema naprijed. Nekoliko sekundi i sa ovom vježbom ćemo polako završiti s ovim blokom istezanja. Odlično. Uh, hvala. Valite, Oma se hvala. bolje osjećam I ja. Osjećamo se fantastično. Ovo je vježbanje bilo kratko, međutim zapamtite, vježbanje bi trebalo biti svakodnevno najmanje 60 minuta u danu. Vježbajte i budite zdravi. Bog! Bog! Dragi učenici, došli smo i do sata hrvatskog jezika. Na satu hrvatskog jezika učit ćemo kako se služi pravopisom i riječnikom. Mi ćemo se danas služiti digitalnim riječnikom, pa ću vam pokazati na, strani, na portalu Hrvatska u školi kako se koristi i služi pravopisom inače ovaj portal e, je portal koji je namijenjen upravo vama učenicima kako vama osnovne škole tako i e, starijim učenicima srednje škole ali naravno e, može poslužiti i vašim roditeljima e, i svim osobama koje žele naučiti kako se pravilno piše a naravno da je to u životu jako jako važno i kao što poštujemo brojna pravila e, u životu tako trebamo poštivati i pravila pisanja a naš hrvatski jezik naravno ima svoja pravila pa ćemo ih sada i upoznati na ovoj stranici koja nudi brojne sadržaje pokazat ću vam ih i kasnije najprije ćemo krenuti na stranicu koja se zove hrvatski pravopis ne morate se brinuti nije ništa strašno već knjiga koja vam može olakšati onu nedumicu kad razmišljate piše li se č ili č, dž ili Đ, i je ili je. Znači sve nedoumice možete riješiti tamo. Pa u poglavlju pravila imamo različita poglavlja, pravila, riječnik, pojmovnik. Mi ćemo sad otvoriti poglavlje pravila u tom poglavlju se nalaze još brojni naslovi uvodna riječ predgovor znači kao što i svaka knjiga nas uvodi u nešto tako i hrvatski pravopis e, ali danas ćemo se zadržati samo na poglavlju koji se zove glasovi i e, obratit ćemo pozornost na e, glas č Znači, na pisanje riječi glasom Č. Većina vas učenika zna problem pisanja glasa Č i Č. Riješiti tako da učiteljici u bilježnicu napiše ravnu crtu. I smatrate da to nije baš tako jako, jako važno. A u stvari je važno i trebamo znati razlikovati glasove Č i Č, jer da ne trebamo, onda ne bi niti posela ta razlika. Pa je onda e, veoma e, neobično kad učiteljica nakon puno priče i puno ponavljanja u vašoj bilježnici nađe riječ e, č, e, čovjek napisanu kao čovjek. E, zato si više nećemo to dozvoliti, nego ćemo vježbati pisanje i izgovor riječi Č i Č, ali danas ćemo se najviše pričati e, najviše ćemo obratiti pisanju riječi. Pa kad imate nedomicu kako se piše neka riječ, glasom Č, uđete u pravopis i ovdje su vam ponuđene riječi, pronađete i rješili ste vaš problem nesigurnosti, ali postoji i još jedan način koji će vam se vjerojatno više svidjeti, a to je tako da otiđete na poglavlje koje se zove riječnik. Evo, otvorili smo riječnik, a riječi koje ćemo upisivati u riječnik i pretraživati predložit će nam Martina. Draga Martina, molim te, možeš li doći? Pa baš se veselim. Odlično. Izvoli sjesti. Hvala. Evo, ja te molim, predložiti neku riječ koju bismo mogli pretražiti i da budemo sigurni pišali se. Pričali ste Tako. učiteljice danas o močvarama. Tako je. A Možemo močvaru izabrati prvu. Može. Evo, upisat ću riječ močvara. Bravo. Evo, riječ je točno napisana zato što nam se tu pojavila i riječ močvaran, znači mm -hmm. riječ koja je izvedena iz riječi močvara želiš li još neku riječ dobro idemo dalje riječ čovjek aha misliš da se ono piše sa č, da je čovjek da <laughs> dobro provjerit ćemo eto otvara mm. nam se puno riječi koje imaju veze sa riječju čovjek evo ima ih više mm -hmm. e, čovjek kolik čovjek koliki majmun čovjekoljubac e, još neka riječ vidjela sam ovdje jednu jednu slikovnicu, naravno da. Alisa u zemlji čudesa, pa neka Aha. bude čudo. Čudo, da vidimo. Čudo. Evo ga. Čudotvorac, čudotvorčev, uh -huh. čudotvorka. Dobro, idemo dalje. Kućica. Kućica. Kučica. Kućica. Kučica. Kučica. Znači kućica. Mm. Mm. Nije baš... A, zašto se nije ništa sad prikazalo. Zato što se kućica piš, piše sa Č. Aha, e, upravo tako. Znači, kad pretražujete riječ, ako je nepravilno mm -hmm. napisana, ništa se ispod neće pojaviti. Aha. Iako sada danas govorimo uglavnom o glasu Č, Č, mi ćemo sad provjeriti kućica pa da vidimo hoće li nam sada... Evo, kućica kada je ispravno napisano. Kućica onda se te isprav... kućica. Aha, evo, kućica te kućica. Vezano je uz vode nekako. Tako je, nešto o čemu danas govorimo. Znači, ovaj riječnik u stvari jako, jako jednostavan način za pretraživanje točnosti pisanja. Izvrsno, tako da se jako. Na isti način, znači, možemo provjeriti pisanje glasova dž i dž, i je i je, jako, jako jednostavno, jako, jako korisno, a u stvari na neki način učimo kao kroz igru. E, osim toga, e, hrvatski, hrvatski, Hrvatska u školi nudi nam i neke druge sadržaje, znači osim pravopisa, nudi nam i sadržaj koje djeci također mogu biti jako, jako zanimljivi, a to je, na primjer, e, Hrvatski u igri pa onda djeca kroz različite igrice, kroz različite kvizove znanja uh, provjeravaju svoje znanje o hrvatskom pravopisu. Hoćemo se igrati. Evo, otvorit ćemo jedan Ajmo. kviz. Na primjer, ta kviz 1, samo da nam se otvori. Hrvatski Zašto nam nema kviza? Vjerojatno. Aha, treba se učitati, malo treba Evo, vremena. Malo. Da. Znači, obzirom... meni je Hrvatski jedan od omiljenih predmeta. Ma, to je jako, jako lijepo. <laughs> I e, sigurno voliš čitati. Da, obožavam. A, a čitanjem se u stvari uče glasovi Naravno, uče... proširuje se riječnik. Tako je. Naučim, naučit ćemo tu neke nove fraze, izraze. Uh -huh. Evo, samo ću te pitati jedno pitanje. Uh -huh. e, molim te u stvari da izgovoriš i, okay. uh, i riješiš kako, koje bi rješenje bilo točno. Mm -hmm. Dakle, od, označi točnu rečenicu pod A, jeste li me čula, B, jeste li me čuo ili C, jeste li me čuli. Pa naravno, C je točan odgovor. Aha, C je točan odgovor, jeste li me čuli. Odlično. Možemo i provjeriti točnost odgovora. Evo, odmah jedan bod od jedan. Uh -huh. Znači, to je jedna od igara. Tu, naravno, ima daleko više igara. Da, postoji i križaljka, to je isto zanimljivo. Utipka je riječ, leteća glagoljica. Da, da, evo, križaljka e, je isto upisivanje različitih pojmova. E, zatim, veoma zgodna igrica je i... E, u, u tipkaj e, riječ. Znači, mm -hmm. e, različiti, različiti načini učenja pravila pisanja kroz igre, ali isto tako ima i jedna jako, jako zgodna strana. Postoji kalodon, pa to da, je da. igrica koju smo se od uvijek tako igrali. je, znači osim usmjeno što se igramo, možemo da. se igrati i na računalu i sada ćemo još otići na stranicu koja je također djeci bi mogla biti zanimljiva, a to je na jedan način bi pomoću toga i njegujemo našu baštinu, a to je volim glagolicu. Mm -hmm. Znači pismo koje se pisalo u Hrvatskoj u periodu od 9. do 19. stoljeća. E, možda znaš koji je najpoznatiji spomenik e, Hrvatska ploča? Bravo, pa odgovorila si prije <laughs> nego pa je pitanje. Odlak sam znala. Tako je. Znači, to je jako, jako zgodna stranica na kojoj e, možemo učiti kako se piše glagoljica. I odabere si slovo, evo dolje je alata traka sa slovima. Evo M, da e, vidimo. Slovo m, I onda pokaže da. način pisanja slova M. Uz pomoć e, te aplikacije se nauči slova i onda se može krenuti u nekakvu provjeru e, znanja koliko se naučila o slovima. Malo nam je internet spor pa nam sad neće otvoriti mm. ovoga i tu stranicu, ali mi ćemo se vratiti, evo tu se znači znam glagolicu i onda se tu ovoga, je isto je zgodno ljepo... pozvati e, djecu da možda napišu svoja, probaju napisati svoja imena. Aha. Dobro, ali ima Logovića. još jedna stranica koja je također korisna e, i koju bi bilo dobro da svi posjetimo e, zbog e, školskog pisma, e, zato što e, naša pisma koja koristimo zove se školsko formalno pismo i školsko rukopisno pismo, a mi svi uglavnom govorimo da pišemo e, velika i mala tiskana slova. E, ili da pišemo pisano slovo. To se uvriježilo kao e, mekoće ili tvrdoće. E, upravo, a upravo tako. Ne... A pravilno je školsko formalno tako. uspravno pismo, školsko formalno koso pismo. Isto tako je i rukopisno koso ili uspravno pismo. Ali imamo i mogućnost, jednu jako zanimljivu, zgodnu, a to je da možemo upisivati rečenice, ali kad upišemo rečenicu, ona se pretvara u rukopisno pismo. Hoćemo li probati to? Naravno da ćemo probati. Pa ćemo napisati: Evo voda je plavo zlato i važno za život. Zašto plavo zlato? Zašto plavo zlato? Kad je zlato žuto. Aha, zlato je žuto, tako je slažem se s tobom, ali e, kad kažemo zlato, na što onda pomislimo? Na nešto što je vrijedno. Tako je. Pa upravo zato što želimo istaknuti važnost vode, upravo zato sam i napisala da je voda plavo-zlato. Jer ne nam tako. je vrijedna i jako važna. Poput zlata koja je pojam nekakve važnosti. I trebamo ju čuvati. I trebamo ju čuvati, tako je. E, Draga Martina, mislim da uh, sam ti uh, sad dosta toga pokazala i tebi da. i učenicima. Jeste. Uh, ali isto tako, uh, neke puta nam tehnologija malo može i zakazati. A, dobro, to A isto, je dio života. Tako, tako da. je. Uh, I onda uvijek moramo imati plan B, gdje ćemo potražiti nešto kad nismo sigurni kako mm -hmm. se piše. A između ostalog, ja sam sigurna da i ti i naši učenici kod kuće da. imate... Knjigu. To je obavezna literatura. Tako je koja se zove hrvatski pravopis znači u tiskanom obliku sve ovo što smo mi sada govorili nalazi se u ovoj knjizi e, i ako želimo onda pronađemo pravila poput pisanja velikog i malog slova e, zatim možemo pronaći i e, neke e, čenične znakove kako se upotrebljavaju zatim su napisane i riječi e, po abecedi, osim hrvatskog riječnika, ja sam sigurna da svatko od nas kod kuće ima i riječnik. A u riječniku pronalazimo značenje nekih riječi. Pa, znaš li ti možda što znači riječ u vodostaj? Vodostaj e, označava nivo vode. Aha, razinu, razinu. vode, tako je. E, pa evo, e, učenici koji su kod kuće možda u blizini imaju riječnik. Ja ih moram da potraže e, što u stvari u rječniku piše o vodostaju. Uh, a vodosta je, eto ja sam pronašla značenje riječi i kaže da je to visina površine vode na rijekama, kanalima i jezerima, iznad ili ispod nulte točke. I da vodostaj može biti visok, nizak i može se mjeriti. Uh, isto tako, dragi džaci, ja vas molim da pronađete uz pomoć riječnika značenje riječi plima i oseka. Ali sad da se još malo vratimo mm -hmm. u vodostaju. Uh, Slušaš vremensku prognozu, je tako? I često se spominje riječ vodostaj. Što misliš, zašto se u vremenskoj prognosti govori o vodostaju, odnosno o visini vode? Pa zato što su neke rijeke plovne, po njima se može ploviti, mogu, se vo, mogu voziti brodovi, poput Dunava. Aha, znači u stvari da bi se eh, oni mogli ploviti, moraju znati hoće li biti dovoljna razina vode. Tako je, mora vode. biti visok vodostaj. Dobro, Ako dobro. je nizak, tad mm -hmm. je već malo teže. dobro. E, još neka situacija zašto nam je važno znati kakav je vodostaj. E, za ribiče, možda. Da, potom, da ne bi možda poplavila rijeka. Tako je. E, na televiziji uglavnom o vodostaju govori iz tog razloga da znaju ljude upozoriti mm -hmm. i da pripreme obranu od moguće poplave. U koje godišnje doba je vodostaj najviši? U jesen kad pada najviše kiše. Ili <laughs> Ali, evo sad, koje mm. nam godišnje doba počinje, počinje sad 21. požega? Počinje mm -hmm. proljeće. I tada, u stvari, vodost je voda veoma često raste jer se topi... Krivo sam rekla. Jer se topi... <laughs> jer se topi snijeg, Poče odnosno ove led. godine vodoste rijeka porasti? Pa mislim da A za razlog? Pa nema snijega. Nema snijega, tako je. Hvala ti Martina. Hvala i vama. U nastavku ćemo zadovoljiti vaše pravo na igru, pa ćemo se malo poigrati, ali ćemo kroz igru i ponoviti ono što smo naučili. Ponovit ćemo što smo naučili iz geometrije prethodnih dana, pa ćemo odgovarati na pitanja. Prvo pitanje nam kaže geometrijski lik koji ima sve četiri jednake stranice. Vjerujem da znate odgovor i da znate da se radi o kvadratu. A po čemu se kvadrat razlikuje od pravokutnika? Po tome što ima sve stranice jednake duljine. Drugi zadatak nam kaže geometrijski lik koji ima nasuprotne stranice jednake duljine. Znači, nasuprotne stranice su jednake duljine, a to je pravo kutnik tako je upisat ćemo pravo kutnik. možemo na sljedeće pitanje treće pitanje koje kaže puni naziv za jediničnu duži, dužinu koju označavamo kraticom cm je centimetar tako je Upisat ćemo centimetar. Ja vjerujem da i vi rješenja pišete na svoje papire. Četvrti zadatak. Kut pri vrhovima kvadrata je kakav kut? Pravi kut, tako je. I posljednje pitanje na koje ćemo odgovoriti je koliko pravi kutova imaju kvadrat, odnosno pravokutnik. Dobro se sjećamo da se radi o četiri prava kuta. Ovdje smo odmah primijenili pravilo koje smo danas naučili kako se piše glas Č i znamo da je riječ četiri, a ne četiri. Ponovit ćemo i nešto o vodi, tako da ćemo riješiti osmu smjerku. Ja vjerujem da ste vi već do sada rješavali osmo smjerke i da znate da se riječi mogu tražiti u različitim smjerovima. Znači, tražimo vodoravno, tražimo okomito, s lijeva na desno, s desna na lijevo. Znači, u stvari na sve moguće načine tražimo gdje možemo spojiti slovo u riječ. E, mi ovdje imamo dosta riječi koje se u stvari e, povezuju sa e, vodom o kojoj smo danas jako puno pričali. Pa ćemo onda i tražiti u smjerci te riječi. Evo, ja ću tražiti na računalu, ali dok ja tražim riječi, vi tražite zajedno sa mnom. Znači, prva riječ je voda. Voda je koja vrsta riječi? Voda je imenica, tako je možemo li dodati neki pridjev vodi kakva je voda evo danas smo jako puno govorili o njoj pa onda nam sigurno nije teško pronaći pridjev kakva je znači prozirna kakva bi još bila slana slatka tekućica stajačica možemo li dodati neki glagol voda teče što još koje bismo još mogli glagol e, dodati uz vodu. Ja vjerujem da je vama palo već puno glagola na pamet. E, sljedeća riječ koju ćemo potražiti je proljeće. E, kako možemo proljeće povezati sa vodama? Tako što u proljeće pada puno kiše, pa smo rekli da vodostaj će narasti. E, uz proljeće možemo isto uh, koristiti pridjev proljeće kako je proljeće šareno zeleno kako još razigrano Koje uh, kojeg broda je riječ proljeće srednjeg broda tako je sljedeća riječ koju ćemo potražiti je snijeg kako na koji način možemo riječ snijeg povezati sa vodama znači ono što smo u stvari već rekli da snijeg je otapanjem snijega raste vodostaj voda snijeg je imenica kojeg roda muškog roda tako je koji bismo pridje mogli dodati riječi snijeg. Dobro, bijeli snijeg, to je već uobičajeno. Još neki pridjev. Dobro, uh, idemo uh, na sljedeću riječ, to su kapi. Kapi, evo, samo da pronađemo u osmi smjerci gdje su nam kapi. Evo, kapi. Kapi je imenica E, jednina ili množina? Tako je, to je množina. Jednina glasi kako? Kap. Tako je. E, ako smo dobro zapamtili, e, pričali smo koliko dugo kruži jedna kapo vode u prirodi. Rekli smo više od milijardu godina. Tako je. E sad imamo riječ mlaz. Što bi bio mlaz? Mlaz je kada voda brdo, brzo teče, teče jakom snagom. E, kojeg roda je riječ mlaz? Dobro. Slap. Riječ slap. Čemo isto pronaći, samo malo slab, slap, slap. Evo ga, ja vjerujem da ste vi možda riječ slab pronašli i prije od mene. Uh, slapovi teku uh, u prirodi od dozgo prema dolje, jel tako? Uh, prekrasne slapove ste zasigurno vidjeli na političkim jezerima. Ako netko nije bio, uh, evo, uh, vjerujem da će imati priliku otići i posjetiti. Slap je, je imenica u jednini, kako bi glasila množina. Tako je, slapovi. Uh, u kojem rodu je riječ slab? Ovaj slab, tako je. Uh, kaka može biti slab? Brz, spor. Dobro. Uh, potočić. Idemo pronaći riječ potočić. U svim smjerovima smo rekli da možemo tražiti. Ajmo, ko će prije pronaći? Učiteljica ili vi? Evo potočić. E, što je potočić? Potočić je mali potok, tako je. E, znači da je to onda umanjenica, tako je. E, kako bi glasila množina? Potočići, tako je. E, sljedeća riječ nam je riječca. E što je sad riječca? Je li to mala riječ ili mala rijeka? Riječica je mala rijeka, a riječica je kratka riječ. Znači, mi smo tražili riječica, mala rijeka, oblačić. Oblačić je umanjenica od koje imenice? Od imenice oblak. Tražimo riječ oblačić. Oblačić pretpostavljam da ćete pronaći prije od mene evo ga tražimo u smjeru odozgo prema dolje e, kako nastaju oblaci Ja se sjećamo Aha, oblaci nastaju tako da isparava voda znači kad se voda pretvara u plinovito stanje onda nastaju oblaci zatim imamo riječ stijene stijene kako bismo mogli povezati stijene i vode pa iz stijena obično voda izvire stijene evo ga krivo stijene stijene je imenica u množini kako glasi jednina Jednina glasi stijena. E, riječ opstanak. E, riječ opstanak nam je u stvari jako važna riječ e, vezana i uz vodu. Znači, e, za naš opstanak je jako važno da pro, e, da štedimo vodu. Govorili smo na koje načine možemo štediti vodu. Ali evo dok ja s vama pričam, malo e, teže pronalazim riječ opstanak. Vjerojatno se neki od vas već kod kuće i ljute što učiteljica ne vidi e, i ne Evo ga, opstanak. Tu nam je riječ opstanak. Znači, za naš opstanak, za opstanak e, živih bića i ljudi i biljaka i životinja, jako je važno da čuvamo prirodu, a e, između e, svih prirodnina koje trebamo čuvati je i voda. I pritok, posljednja riječ koju trebamo pronaći, jer znamo što je pritok. Pritok je? potok ili rijeka koja se spaja i e, u, sa nekom drugom e, rijekom. E, ako se radi o potoku, onda potok e, sa rijekom ili rijeka sa rijekom. Znači e, imamo razli, različite pritoke, a tamo gdje se, mjesto gdje se uljevaju to je ušće. Evo i rješili smo i ovaj kviz. Za kraj današnjih druženja ostala nam je domaća zadaća. Nemojte odmah negodovati zato što je zadaća jako zanimljiva i dopusti, dopustit će vašoj mašti da krene u akciju. A zadatak je napišite sastavak ili kratku priču ispričanu iz uloge jedne kapljice vode u svijetu u kojem voda postaje sve dragocijenija. Znači vi ste kapljica i veoma ste važni u tom svijetu. Dajte mašti oduška i napišite sastavke. Pritom pazite na pravila pisanja sastavka, a to je da imamo tri dijela: uvod, glavni dio i završetak. Nadam se da ćete nam neki sastavak i poslati, a nakon što napišete sastavak, da ćete se poigrati nakon toga možda koristiti i riječnik i ponoviti i potražiti neke riječi sa glasom Č, e, igrati se i piti dovoljno vode, ali i štedjeti vodu. To je to, učiteljice, to je to. jel tako? Gotovi smo za danas. Za danas smo gotovi. Priznajem, jako mi se sviđa danas domaća zadaća. Odmah sam si zamislila kako bi bila ja jedna kapljica vode super junakinja. Ne, recimo, to mi je palo na pamet, ja bi tako nekako počela, ali vi, draga djeco, možete početi napisati sastavak kako god vam srce želi, pustite mašti na volju. Imamo još jedan, jedan, jednu obavijest za naše velike i male gledatelje. Dakle, mijenjamo raspored premjerne, ali nastave, a imamo i reprizno emitiranje. Dakle, prvi razred, termin emitiranja je od 8 do 9 ujutro, drugi razred od 9 do 10 treći od 10 do 11 i četvrti razred od 11 do 12 sati. Reprizne emitiranja su za prvi razred od 14 do 15, za drugi od 15 do 16, za treći razred od 16 do 17 i za četvrti razred od 17 do 18 sati. Naravno, između premijernih i repriznih emitiranja emitirat ćemo sadržaj za vas draga djeco i za vas dragi roditelji. Dakle obiteljski sadržaj biće tu puno crtića, zanimljivih emisija, iz našeg dječjeg programa. Sigurna sam da ćete uživati i svakako ostanite uz nas na trećem programu. I naravno možete slati sve svoje dojmove na adresu skola na I pišite domaću zadaću. Naravno. Odmorite se za vikend, vidimo se u ponedjeljak.